Isso aí, mano. Pô, tá tendo assim. Ah, tá fechando. Gostou, tá vendo? Ah!
čovjek. Te sad znam šta je zavičaj, šta znači biti pored domovine, a ne moći se u nju vratiti. Sad mi je jasna misao na progonstvo osuđivanih rimskih pisaca koji su pisali i govorili da je progonstvo iz domovine najteža kazna živu čovjeku. Jer šta je čovjek bez domovine i bez jezika svoje domovine? Ovo što i ja, mrtav čovjek kojem je ostao samo taj dio svijesti koji jedino tu istinu može izreći. Ban Kulin, Tvrtko Prvi, Kod Romanić, Kraljica Katarina i mnogi drugi naši srednjovjekovni vladari su još prije mnogo vijekova gradili i jačali bogatstvo naše države. Thank you.
mi smo ispunili svoju misiju ako u toj istosti uspijemo pomiriti naše različitosti. Različiti ljudi, različita uvjerenja, različita šutnja, različite nade, različite snovi. A ko bi drugi mogao pomiriti sve te različitosti ako ne djeca? Thank you.
sasvim malo. Još malo, još samo, još malo. Thank you.
Ajde, pa lako, Sanja. Nećemo mi trčati. Nije ovo se. Sobo, nemoj ti sol da ispane, samo sol će ispati.
Дай кабану!